jedine funkcije u kojima je potreban i odluka vlade i supotpis predsjednika. Ali ima do svibnja još. Nema veze, trebamo imati razumijevanje onome što je bitno za Hrvatsku kad je riječ o sustavu Hrvatske vojske i sustavu obavještajne zajednice za koju smo također povećali plaće na povijesnu visinu prošlog tjedna. Je li to bila svojevrsna trampa ako Milanović predloži Kundi da vi predložite Markića? Mi ne gledamo na ljude koji su profesionalci, bilo da riječ o vojnicima ili ljudima iz sigurnosno-obavještajne agencije u kontekstu nekakve trampe, nego u smislu njihovih sposobnosti, dosadašnjeg rada, kvalitete i doprinosa onome što se zove nacionalna sigurnost. Ima li veze s izborima? Navodno će izbori u petom mjesecu. Sa izborima nema sigurno veze. U smislu da ste htjeli da se to prije izbora dogovori? Evo, to nikakve veze sa izborima. Dobro, evo.